Slijedi me. To je jednostavan zahtjev. Molba. Ponekad ga majka izgovori djetetu, brat sestri, prijatelj prijatelju. To je zahtjev koji traži povjerenje, vjerovanje, djelovanje. Zahtjeva da svoju vjeru položite u osobu koja će vas voditi u sigurnost, u mir. Prije mnogo godina Isus Krist je izrekao te jednostavne riječi svojim najbližim prijateljima, a i njegov poziv vrijedi i danas. Dođi, slijedi me. Slijedi me i pokazat ću ti kako voljeti druge i sebe. Slijedi me i pokazat ću ti kako se pokajati, kako ti može biti oprošteno, kako oprostiti drugima. Slijedi me i preokrenut ćemo stvari za ponovni početak, za kretanje u uzburkanostima života i olujama smrti. Slijedi me i pronađi svrhu, svoju svrhu, Božju svrhu. On nas je naučio putu, on nam je pokazao put. A kada slijedimo taj put, pronaći ćemo novi život.